poštovani gledatelji. Dobrodošli u otvoreni studio Mreže TV. Posebna mi je čast danas pozdraviti Dinu Levačić i njenu majku Željanu Levačić. Dobran dan. Dobar dan. Dobar dan. Dina, ja ti imate televizije čestitam i svoje osobno na Hvala. trostrukoj osvojenoj kruni. Hvala dir. U daljinskom plivanju, Da. Dobro sam rekla. Dakle, ti si 21-godišnja spličanka, prva Hrvatica koja je preplivala kanala Manš. Dolaziš ispod strane, članica ne, si... splita se, a živim e, u Mravincima. E, idemo iz Mismo <laughs> e, Mi smo iz Splita, ali živimo u Mravincima. A, ne znam nema to odakle. Ne. Me... Po strana je znači sa google i Google nije bio dobar. Ovaj. Ne, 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 je to, ne znam dakle U svakom slučaju da. članica je kluba Danijskog I ne. kad kažemo trostruka kruna, na što sve mislimo? Pa mislimo znači, na uh, prvo uh, plivanje oko Manhattana ispod 20 mostova koji povezuje Manhattan s drugim dijelovima New Yorka i sa New Jerseyjem onda je uslijedilo preplivavanje uh, kanala Catalina i na kraju LaGuardia Zbog čega to mora biti u 90 dana? Pa ne mora, niko ne kaže da može biti u, u 90 godina ako želite, ali eto, nekakav je to izazov u tako kratkom periodu to osplivati. Evo, ja sam postala šest osoba na svijetu koje je to pošlo za ruku. I kakav je osjećaj? Kako se osjećate? Pa, ono, mislim, sretna sam i ponosna, ali mislim da mi još uvijek nije došlo do glave šta sam napravila i koliko je to veliko i ne znam, će li mi doći to do glave jer u nas možda i to nije toliko cijenjeno, više je to u svijetu, ovaj, vanka, ne znam, Velikoj Britaniji, Australiji, sad eh, oni možda više razume, razumiju kolika je veličina toga, ali ono, možda i meni jednog dana, ovaj, kad bude malo starija, shvatim što sam napravila. Mama Željana, kakav je osjećaj dok je vaše dijete u oceanu? Pa moj temperament ne dozvoljava ništa drugo nego konstantno nadziranje. Dakle, jednostavno, kod mene nije moguće da prilikom preplivavanja bilo kojega, a do sada sam je na svim takmičenjima pratila, da samo mirno sjednem, gledam, hidriram je. E, ja sam tu uvijek kao jedan veliki vrebac, stojim nad njom, pratim svaki zaveslaj, budno, gledam njene e, reakcije, e, da li se dobro osjeća, brinem o hidraciji koju uzima svakih 15 do 20 minuta i za mene tih desetak sati koliko inače pliva prođe mi u trenutku jer to vrlo često znaju pitati što radim deset sati. To prođe nevjerojatno brzo. Vrlo strah. Kao majko. E, Naravno da me je. Naravno da me je uvijek strah, ali o tome e, nastojim ne razmišljati. Posebice o tome uopće ne razgovaram u kući jer e, kad bi ja svoje stanje uopće prenijela, a prenesem ga na, opet na neposredni način, to ne bi bilo dobro u osnovi za dinu baš tako da. Je li bilo sportaša u obitelji? To je e, ono što vas želim pitati. Kad je Dina bila mala, je li išta ukazivalo na to da će napraviti ovako jedan veličanstveni uspjeh? Pa ne. Ne. Kod nas u obitelji, mislim, jesmo se suprug i ja bavili sportom, ali to je, nije bilo uopće na ovoj razini. To je sve bilo amaterski u nekim ran, ranoj, ranoj mladosti. A Dina je ono nekakvim slijedom e, krenula u plivanje, s obzirom da je njena sestra Damijana, koja je godinu i pol dana starija, krenula je na plivanje pa se nekako je to učinilo da bi bilo nama roditeljima zgodnije, jednostavnije da i nju damo, mada je u početku prvu godinu dana je u stvari Dina je bila maskota na bazenu, samo je šetala oko bazena, a sama trenerica bi uvijek rekla evo Dina je danas ušla u bazen, to je kao bilo, je nama veselje. Ali mi smo shvatili s vremenom, zaista mogu reći, mi smo jako objektivni, dakle, što Dina mogla, što nije. Dakle, Dina nije u osnovu nikakav sprinter i znali smo što se tiče bazena da tu ona nema nekakvu šansu nešto napraviti. Ali eto, njen trener slaven Šitić je imao tu jednu viziju, eh, shvatio je, vidio je njene mogućnosti i usmjerio je ka daljinskom plivanju i zaista je pogodio i hvala mu na tome. Dina, bili za nas bili ljubazni ova trostruka kruna, rekli smo, sad se od tri utrke, tri eta, Ne etape, nego baš tebi, samostalne da, da. utrke. Bili bili ljubazni za nas pojedinačno o svakoj od, i opasnostima i kako da. to sve izgledalo? Znači, oko Manhattan je 46 km i plija se puni krug oko manhattana i ovaj, plija se prvo kroz uh, rijeku East River i onda kroz, ha uh, kroz Harlem River i na kraju kroz uh, preko Hudsona. a pa, Tu nema nekih prevelikih opasnosti, Riječ, postoje riječne struje koje su onako malo čudne, nešto na šta nisam navikla jer nema baš priliku često plivati u rijekama. Tako da na trenutku mi se činilo kao da ono leti, na trenutku kada plivan plivam u mjestu. Ali osim toga nije bilo ništa ovaj, posebno drugčije od nekih, nekog normalnog plivanja ili maratona. Jedina je naravno posebno to lokacija gdje se pliva Manhattan koje gledamo stalno po televiziji, po filmovima, u serijama i onda sad ja plivan i tu sam pored toga svega što stalno gleda na televiziji tako da je to nešto najposebnije što se tiče tog maratona što se tiče plivanja od otoka Kataline do znači, obale Kalifornije, tj. Los Angelesa. Tamo je specifično što se većinom pliva po noći. Znači, ja sam startala oko 11.30 na večer i sam jedno 6 sati plivala po noći. I tamo ima malo mor morskog života. Bilo je morskih lavova, dupina i nekih tako ču čudnih stvari što, ga, što ih nema kod nas. I tamo postoje, još je jaka je struja, tako da isto znam malo odnijeti Ovaj, na kraju treba imati snage za pobjediti struju i tamo na kraju dosta zna za hladni, znači na početku je bila temperatura mora oko 22 i onda je zadnja dva sata bilo jedno 17 i zadnjih pola sata oko 15 stupnjeva, ali ono, ni, mislim osjetim ja da je hladnije, ali nije mi, nije mi smetalo, pogotovo što je vanka je bilo toplo, bilo je preko 20 pa je bilo okej. Okay. A to je to što se tiče specifičnosti Kataline, a na Lamanšu ne znam, on je sam po sebi poseban e, posebno je to što ne znate kad ćete plivat dođe se tamo i onda se ona čeka dok vrijeme ne posluži e, onda jako, hladno je i u moru hladno je i vanka e, najčešće uvijek su zapravo valovi nekakvi a, jake su struje ne zna se ni koliko ćete isplivati kilometara tako da, no, stvarno je jedan poseban izazov fizički i psihički. Koja vam je utrka od ove tri bra najteža? Lamaž definitivno, bez, bez imalo razmišljanja. A zbog čega? Pa jednostavno naj, najzahtjevnije je bilo te fizičke i psihičke, zbog te temperature, zbog struja, zbog dužine plivanja. Jednostavno, najte, naj, najumornija sam bila na kraju. Kako ste vidjeli uopće započeli sa daljinskim plivanjem? Pa, Dakle, kada ste da, se učili da ćete biti maraton? Trenira sam ovo plivanje i onda sam sa 9 godina, znači dvije i rekla, aj, mogla bih ja probati ovaj, to daljinsko plivanje. I tu, na najbliže kući je bilo, bio maraton u Omišu na dva kilometra mali maraton i eto, odveli su me, ja sam to odplivala i meni se to svidjela. Što, i sam... što vam se svidjelo u tom pa ne znam, voli, od malena sam uz more i nikad nisam imala strah prema otvorenom moru. Nikad mi nije bilo strah od trave, e, ničega što se toga tiče. Tako da, ne znam, jedno, jednostavno volim to plivanje u moru, mene to opušta. I... Kolika, koliko je duga bila najduža utrka od svih vaših? Pa po kilometrima je najduže bilo 808 kilometara. 2014. u Argentini, a vremenski je bilo ovo sad lamanj, zato što u Argentini je tih 88, pliva se ni izvodno, pa sam plivala onda 10. sati, a ovo je sad bilo. Za tu Argentinu sam čula da je još nešto pored vas plivalo. <laughs> nije, o, o, nije, da, da... ovdje na sam, nego tjedan prije sam plivala 57 i tamo je bilo kao neki piran, a mislim nisu to one pirane iz filmova šta dođe od odgrizu pola noge. Ali na kraju, znači, pljala se jedno devet sati, malo više od devet sati i ništa, 9 sati i ništa. I mislim da je bilo, ne znam, bilo 100 metara do kraja, možda i manje i ugrize me za nogu. Ali to je bilo dosudce kada nas znači, je neko onako iglicon na, na tri mjesta sam ubo, bilo je možda dvije kapi krvi, to je to. N, n, nisam ostala bez noge, ni ništa. <laughs> a o čemu vi razmišljate tih devet sati? Je li to podijelite u neke etape? Ma, a ne razmišljam ničem posebnom. Ono kao kad ljudi, kad vam je dosadno kući pa savrtite neke filmove, pjevate pjesme u glavi, neka maštanja. Stvarno, stvarno, šta god mi padne na pamet, jedino ono kad mi je teško, kad imam krizu, onda sama sebe malo da se i motivira, ajde još malo, još malo, još malo. Kako izgleda da. ta kriza? Kako je vi osjetite? Na koji način? Pa ono kad promiđaj je meni šta je meni ovo trebalo. Pa, Zašto? boli? Je pa, malo ono, to... Fizički kad me boli, kad me počnu ruke bolit, leđa me često bole, je dio leđa. I, ovaj, a to, to mi je još i lakše pretrpit. Ono, to znam da će me bolit, ono Stisnem zube i gotovo. Ne mogu tu ništa ovaj, na, napraviti ali ono više psihičke, ove krize, kad na primjer pliva, ne znam, 4-5 sati i jo, tek sam na pola ili još nisam na pola i to je ono najteže i onda ona, ajde, ajde, dobro je. onda ono bude samo sebi, gore me isi glu, kako možeš, zašto se ovo radiš svaki put i tako uvijek. Ali onda na kraju, ono, mislim, uvijek to me prođe, zaboravim. Ova, ne, ne, traje to dugo toliko, te krize. Imate li vi kao tako vrhunska sportašica neki psihološki suport koji bi vas vodio? A ne, ja uvijek kažem da je meni najlakše samo sa sobom. Ovaj. Ne, teško, teško da bi ja nekome mogla ovaj, nekako se otvoriti, ne, ne, ne mogu ja to. Mi obično lajci bi rekli da, da osim što je to fizički zahtjevno, to za, sa sigurno mora biti... je zahtjevnije, baš sad su me pitali dosta, ovaj, kao koliko sam se pripremala za taj lamaš, ja kažem 17 godina, od kad treniram plivanje, ne toliko fizički. Fizički se može, bilo koji neki plivač bi se možda mogao spremiti za godinu dana, recimo, za to preplivati. Ali što se tiče o psihičkog dijela, to stvarno, bar ja smatram da su potrebne godine i godine plivanja maratona, iskustva, plivanja po svakakvim uvjetima, a i onda ne znači da ćete biti spremni za to jer i ja poznajem puno ljudi koji plivaju godinama maratone, a koji ne, ne, ja ne mogu jednostavno i ta temperatura ne može svako pliva u hladno, I tako da... Treba onako malo Posebno, poseban i, i iz godinama graditi to, baš to, to iskustvo i psihički to strani. tu u sebi. E. Kako ste vi to, kako je to obitelji isfinancirala sve? Pa evo ja mogu reći da onako sad ovo sve za nas na neki način i da se nije ništa dogodilo recimo nešto što bi ukazivalo da bi mi riješili te financijsku stranu. Mi smo doduše u ovo krenuli. Uh, htjeli smo doći, došli smo do kraja bez obzira hoćemo li imati financijsku podršku nekoga ili ne. Nažalost, projekt nije naišao na odobravanje, nije, nije prepoznat po svojoj uopće vrijednosti, tako da sponzora nismo imali ni jednoga. Jako malo je bilo sluha i za državne institucije, ali svakako bi staknula grad Solin koji nam je umnogo pomogao ne samo financijski, nego i sa onom drugom stranom, dakle sa tom ljuskošću. Uvijek su spremni za nas i saslušat nas i primiti nas. Naravno tu je i Matični klub, klub daljinskog plivanja Split, ali obzirom da je to... Dakle, daljinsko plivanje je mali sport e, i njihove mogućnosti nisu, su kud stvari e, daleko od onoga koliko je Dini sve ukupno trebalo za ovaj financijski projekt. E, šta da kažem, Dini na sva ušteđevina je ušla. Ona štedio svoje devete godine. Ja sam je rekla, Dina, jesi sigurna u to da želiš zaista cijelu svoju šteđevinu staviti u ovo. Da, ja to želim. Želim sebi ostvariti svoje snove. Naša, ušli smo u kredit, tako da zaista sva svoja financijska sredstva smo iskoristili gdje god smo mogli, ali moram skrenuti pozornost, dakle, kažem, nemamo službeno ni jednog sponzora, nismo imali, ali smo imali sreću što smo imali jako puno malih ljudi, velikog srca koji su se iskazali kao sjajni donatori, pa su nam oni pomogli jedan dio da, eto, isfinanciramo. Nažalost, nadala sam se iskreno da kažem nakon ovoga svega da će se možda neko javiti ili da će neki kojima smo već kucali na vrata, da ćemo nam otvoriti svoja vrata, ali nažalost I da imalo, ostale sam i da na imalo to. Idemo imamo malo to detaljnije. Koliko to košta? Pa ovaj cijelokupni projekt je došao negdje oko 200 tisuća kuna. Govorimo ove tri utrke. Da, da, govorimo samo o tome. Nećemo spominjati ono ali prije. spomenuti to prije što je i dovelo do ovoga. <laughs> Pa recimo, nisam evo iskreno nikada to računala, ali recimo svaka godina svjetskog kupa, obzirom da je Dina dakle plivala je u Argentini, eh, pa je trebala ići u Kanadu, nakon toga Italija i Makedonija koju smatramo zanemarivom u odnosu na ovo sve, eh, mislim ispog 10.000 eura jedna sezona ne može. Jer nije samo tu u principu eh, kupiti avionsku kartu, riješiti eventualno smještaj. Sve ono drugo još što se ne vidi, dakle, tu je i dinini vitamini, e, tako je, prehrana, masaža. Pa šim... Mislim, mi kad nešto radimo, ja upustili smo se to, ipak je tu u pitanju dinino zdravlje. I odlučili smo se, ako ćemo krenuti u to sve, da to mora biti od početka do kraja onako kako treba biti, da se sačuva njeno zdravlje. Dakle, Znači, Sezona, ako deset, deset negdje tisuća eura su bile, pa su vam bile takve tri sezone. Evo, evo ja ću sad ponoviti. Dakle, mi imamo u Hrvatskoj e, sportašicu jednu od šest u svijetu. Jel je to točno? Da. Jedno od šest u svijetu u ovom trenutku ili u, ne znam, posljednjem periodu. Idemo sad redom. Kako je na vaše molbe reagirala predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović? To je s njen ured predsjednički. Pa nismo uspjeli dobiti niti pokroviteljstvo na ovim projektom. Išli ste ka tom uredu, da. mi se dobro dobro. I koje idemo? Dalje? Na ministarstvo športa. Kako je no, ministarstvo športa? Uh, nemaju sredstva za tako nešto predviđeno. Ništa. Ko je dalje? Županija? Jeste imali li još neko između? Da. Nema. Županija? Da. Županija dakle, ništa? javili smo se na natječaj. Dobili smo jedan iznos kojeg ne, ne smijem ne niti smijem reći. Je li taj, ono, dobro, dobili ste neki iznos. Da li je taj iznos bio bar za nešto pokrio. Pa da, na primjer ta iznos nam je bio dovoljan za za avionsku kartu. Ne, nije dovoljan niti za jednu avionsku kartu do New York. Dobro. Grad Ispoj ništa nije grad. Grad Split. Mislite ništa. na grad Split? Grad kojeg ste slali Dakle, kako sam istaknula, već prije grad Solin nam je pomogao i tu svaka čast Grad splitica do dana današnjeg ništa. Kako se ti, di, kako se vi Dina osjećate kao, eto tako, zaista vrhunska sportašica, dokazana u situaciji kad nitko u državi osim grada Solina jel? ne ulaže u vas? Po meni meni skoro, to nije bilo nikako iznenađenje. Ja bi bila šokirana da je drukčije ispalo jer znani kako je da, da nije to sad da sam ja iznimka da tako se reagira. To je tako u Hrvatskoj, ja mislim što se tiče sporta, kad se borite, kad se pokušate probiti, niko, niko, se ne javlja, onda na kraju kad dođu rezultati, medalje, onda se svi ovaj, kite tuđim perijom, tako da iskreno ja nisam će bila iznenađena. Meni je, ja sam rekla, meni nikakav nije interes za raditi ništa, meni, ja ne želim ni da mi lipe ostane na kraju, samo da ono, da bude na nuli da ovaj, i to je to. Kako se vi osjećate zbog toga što je to nemate, dakle obitelj, nemate pomoć sistema i sustava? Pa, mislim, vrlo teško mi je reći jer ispa, ne mogu biti apsolutno objektivna obzirom da je riječ o mom djetetu. Mi smo, kako sam već prije rekla, krenuli i to znali smo da ćemo doći do kraja bez ikakve potpore. Ali iskreno govoreći da nakon ovoga svega ne pokuša možda vratiti dio Dini na ušteđevine i našeg novca ne bi bila baš ono, mislim, svoja. E, razočarana sam, kao što sam prije slala, na stotine smo poslala sam mailova i Dina je sama bila na razgovoru e, kod pojedinih firmi. E, tako ni danas pojedinci koji su neki obećavali ništa, a kažem, u tim državnim institucijama isto tako ne mogu niti nažalost. Što je sa velikim firmama? koje snimaju reklame i dobro plaćaju sport? Njima to nije, nije zanimljivo. E, problem je veliki yes. što je ovo individualni sport. A u ovo još nije niti sport, nego je ovo pothvat. I tu je veliki problem. Dakle, oni puno češće i više vole ulagati u nekakve ekipne gdje će im biti dakle puno već nekakav širina ljudi koji će to gledati. A druga stvar što je ovo još i nekakav ajmo reći individualni pothvat. To vam nema podršku, vrlo teško je. Dina, da je Ali doli... mi s druge strane smo i mi mali, dakle mi imamo jako lošu pozadinu i eto projekt koji nije prepoznat, moram priznati. Za sada, ima vremena. <laughs> Dina, <laughs> <tako> je <laughs> jel' za vi sjećate Žetaro Gošića? Rogošića. Rogošića. Rogošića? Da, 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 da. Jeste, jeste gledali njegove snimke? Pa nešto malo, ali nisam, mislim... Ima ona fotografiju sa njim. Kad sam je imala, to nekao, recite, kad sam imala, mislim, decet, vi šeste. Da. Negdje, mislim da, da vi tu šeste, negdje. u Biogradu, ovaj, kada sam ja tek počinjala, da bila sam najmlađa tamo, jedna i onda je on mi e, uručio pehar i njegovu knjigu noć sa budrijedom, prevlake što je napisao, ovaj, tako da, Mala sam priliku, bar tako ga upozoriti. Često ste u emisiji spominjali moje želje, moji snovi. Koje su to želje i koji su to snovi? Sve pa mi ispričajte što bi vi sve željeli pa u sportskom pa ovaj, životu. Što se tiče sportskog života, za sad ovo što sam imala sam ostvarila, A sad za dalje, stvarno, ne, ne znam, rekla sam ću malo morati ovaj, se odmoriti, naspavat, Pa sad kad u ponedeljak počne fakultet, onda ću ja početi razmišljati šta i kako dalje. Iako nešto se mota po glavi. Što? A ima svakakve stvari, ne znam, moram vidjeti jer sve to skupo, puno košta. I ovaj, rekla sam da ne želim uopće u ništa ulazit, da bude opet ovakva situacija kao i s ovim. Tako da prvo moramo vidjeti to s financijske strane što će bi moguće. Pa onda ću ja početi ovaj, konkretnije malo razmišljati o tome šta ću. Vi studirate na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu u Zagrebu. Bog čega ste se odlučili za taj studij i kako to usklađuje? Ne, ne znam, ja sama kako sam baš to izabrala. Jednostavno mi se činilo kao nešto za mene. Volim e, stvari u smjeru na psihologije i proučavanje što je ljudske prirode. I ispalo je da stvarno je za mene pogotovo neki ovaj, aspekti. Uh, a u skladi nije, nije problem, sve se da organizirati. A I profesori na fakultetu su stvarno puni razumijevanja i stvarno ne znam. Ne, ne, mogu, ne mogu dovoljno nahvaliti jer se onaj mali je fakultet, svakog svakoga zna i tako da profesori su stvarno susretljivi, uvijek im se može doći, pobrati za pomoć i uvijek su tu, uvijek će izaći u susret koliko god mogu, pa tako se i meni u nekoliko navrata kad mi je trebalo možda da za s predavanje ili nešto, stvarno su bili uvijek dostupni i spremni pomoći. Ja vam se zahvaljujem, moje dame. Hvala. Vama, Dina, želim da se što duže, što bolje osjećate u morima i oceanima. Hvala. Vama da naćete sponzore. <laughs> Dragi naši gledatelji, bile su ovo Dina i Željana Levačić. Nama je bila velika čast, još jednom čestitamo. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas potražiti preko Twittera, Facebooka, možete napisati na e-mail adresu ili nas potražite na našoj internetskoj adresi www.mreža.tv. Ostanite i dalje uz program Mreže TV.